Ja sam Katarina Đaković. U Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje došla sam u srpnju 2019. godine iz privatnog sektora, konkretno iz odvjetništva. U studenom 2019. godine postala voditelj projekta e-komunikacije sa sudovima. Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje pozvan je na dvodnevnu radionicu u Splitu u sklopu projekta Digitalno kao osnovni standard. Na toj radionici iznijeli smo svoja iskustva, način na koji smo mi ušli u e-komunikaciju, kako smo odradili projekt u suradnji sa Ministarstvom pravosuđa, te smo od strane Vijeća Europe prepoznati kao primjer uspješne adaptacije na e-komunikaciju, pozvani na sljedeću radionicu i to kao ovaj put kao jedan od prezentera u sklopu programa na temu e-komunikacija u praksi, case study javnopravnog tijela koje je uspješno usvojilo e-komunikaciju sa sudovima. Zašto HZMO? Osim rada na zastupanju pred sudovima, koja je moja prva ljubav, HZMO mi je omogućio, a omogućit će i svima vama, rad u dinamičnom kolegijalnom okruženju, suočavanje sa izazovima koje veliki sustav donosi, spajanje postojećeg znanja i vještina sa kreativnim idejama kako bi se ti izazovi riješili, i timski i samostalan rad, rukovodeće iskustvo, mogućnost napredovanja, poglavito učenje od kolega koji imaju jedinstvena znanja i iskustvo iz mirovinskog sustava, a u konačnici ono što je velika stvar, biti ćete dijelom stvaranja novog Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje u korak s vremenom.